U Ličkom ribniku s gostom nas čeka Andrija Jarak. Andrija, koje su posljednje informacije o dvojici ozlijeđenih pirotehničara? Dvojica ozlijeđenih pirotehničara su srećom izvan životne opasnosti. Jedan pušten na kuću njegov, drugi zadržan u Karlovačkoj bolnici. Nažalost, njihov pokojni kolega nije imao sreće. Tužna brojka, 36. poginuli pirotehničar u zadnjih 20 godina. Svi su odmah otišli s ovog minskog radilišta. S nama je ostao bivši pirotehničar i sadašnji pomoćnik ravnatelja Centra za razminiranje, Tomislav Van. Gospodine Ban, kako se dogodila ova nesreća? Pa evo, na početku bih želio izraziti saučešće obitelji stradalog pirotehničara. Nažalost, moramo konstatirati dakle, da je došlo do nesreće ili prilikom redovnih obavljanja poslova pirotehničara. Dakle, pirotehničar je prilikom rada u svojoj radnoj stazi aktivirao minu, protupješačku minu PROM-1, prilikom čega je, dakle, nažalost, došlo do smrtnog stradavanja i još dvoje kolega su, dakle, zadobili lakše tjelesne ozljede. Rekli ste mi da se radi o najopasnijoj mini koja ubija doslovno sve u krugu od 50 metara. Da, nažalost, to je mina proizvodnje bivše Jugoslavije, dakle, koja ubija, koje je ubojno djelovanje u prostoru od 50 metara, ranjavajuće djelovanje u prostoru od 100 metara. Prema tome, iako su ova dva pirotehničara bili na propisanim sigurnosnim udaljenostima, nažalost, zadobili su, dakle, stradavanje od gelera rasprskavajuće mine. Godinama ste u minskim poljima, znam da je nemoguće spriječiti ili zaustaviti ovakve nesreće, međutim, mogu li se oni smanjiti, može li se uopće povećati nivo sigurnosti vas pirotehničara? Pa u svakom slučaju zadaća je svih da pokušamo učiniti sve da se broj nesreća, odnosno stradavanja pirotehničara, smanji. Prije svega to je uz korištenje opreme za razminiranje, dakle uz korištenje strojeva. No, nažalost, da bi neko područje bilo u potpunosti očišćeno, da bi bilo sigurno, dakle, na to područje moraju doći pirotehničari, dakle, noga pirotehničara, odnosno metal detektor i radnim alatom nisu, dakle, ispitali cjelokupno područje, dakle, ne može se ovoga sa sigurnošću reći da je to sigurno. Vaš pokojni kolega je 20 godina bio, dugo godina bio pirotehničar, znači riječ je o iskusnom pirotehničaru. Da, nažalost, stradali pirotehničar je, dakle, pirotehničar je obavljao poslove pirotehničara od 2003. godine, što znači da je gotovo 13 godina bio pirotehničar i iskusan pirotehničar, dakle, koji je prošao veliki dio radilišta u Republici Hrvatskoj, dakle, na kojima su se obavljali poslovi. Evo moje zadnje pitanje, kako nakon ovakve tragedije koje vas iznova sve šokira, potrese, sutra opet doći u to minsko polje? Nažalost, nakon ove tragedije koja se dogodila danas, dakle, svi pirotehničari su otišli svojim kućama, svojim obiteljima. Kroz nekoliko dana morat će se vratiti na ovo mjesto i, dakle, neko će morati doći na to mjesto raditi i nastaviti posao gdje je, nažalost, pirotehničar stradao. To nije lako i zahtijevat će, dakle, velike napore, dakle, u pripremi tih ljudi da bi taj posao kvalitetno odradili. Gospodine Ban, hvala vam na gostovanju u Dnevniku Nove TV. Dakle, jedan poginuli, dvojica, srećom lakše ozlijeđenih, to je epilog ove tragedije koja se danas dogodila u Ličkom ribniku.